To je bilo oko 2017. i 2018. kada sam istraživao Pelješke gradine za svoju knjigu Ilirska kraljevina. Onda sam obilazio sve te zanimljive lokacije koje su se spominjale u Pelješkom zborniku. Tu je Igor Fisković opisao gotovo sve prapovijesne gradine koje su se mogle naći. Jedna od tih gradina je bila gradina Kotorac, iznad Zakotorca, na kojem sam se popeo i odlučio snimiti nekakve slike. I u jednom momentu sam pogledao prema jugu i uočio na sedlu od tog brda, uočio sam nekakve pravilne strukture koje mi se nisu činile kao da su neke kuće ili nastambe, pa sam odlučio to ići na samom licu mjesta i provjeriti. Kad sam sišao dole, vidio sam da su te strukture, kamene strukture, oblikom veoma slične gomilama koje se javljaju u nakovane. Znači, to su gomile koje imaju 2 do 3 vijenca na sebe i odmah me to nekako zaintrigiralo, budući da takvih gomila sa vijencima nema na cijelom Pelješcu. A zabilježene su jedino još na jednom mjestu, to je Kopila na krajnjem zapadu otoka Korčule, kraj Bleta. Vratio sam se drugi dan, budući da je taj dan već bio pri kraju. Odlučio sam se vratiti drugi dan i pomno zabilježiti baš svaku tu gomilu. Tako da sam na karti ucrtao čak 27 ili 28 gomila u dijametru manjem od 90 metara. To me baš zaintrigiralo. Vidi sam da je to nešto, da je to nekakva važna lokacija. Odmah potom sam upoznao sa tim svojim nalazom i dežurne arheologe, to je bio Domagoj Perkić i kasnije Hrvoje Potrebica sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Oni su se isto tako odmah zaintrigirali i odmah su i došli tu na jedan terenski pregled. I eto, od te godine negdje oni su došli krajem 2019. I od 2019. odnosno iduće godine su krenula iskapanja i ta iskapanja, odnosno istraživanja ove nekropole u Zakotorcu traju do današnjih dana, a istražili smo sveukupno 3 gomile i njihove anekse. Na ovom mjestu su pronađene 2 grčko-ilirske kacige u relativno kratkom razdoblju, posljednjih 4 godine. Takav nalaz nije neuobičajen da se nikada nije dogodilo da na nekom mjestu se pronađe nekoliko grčko-ilirskih kaciga. Međutim, recimo ovaj tip kaciga koji smo pronašli ovdje ima ih oko 200-tinjak na svijetu. U nekoliko slučajeva se dogodilo da na nekim lokalitetima ih ima više. Međutim, većina takvih nalaze vezano uz neka grčka svetišta, dakle uz neka vrlo specifična mjesta gdje su se te kacige prilagale kao nekakvi votivni prilog, darovi božanstvima. I u ovom slučaju ovdje što imamo 2 kacige koje su položene u nekakvim grobnim kontekstima, međutim nisu dio grobnih priloga. Često ljudi zamišljaju ako nađete kacigu na groblju da je riječ o kacigi koja pripada određenom pokojniku, koja je dio njegovog grobnog inventara, to znači da mu je bila na glavi ili je priložena u grob. Kod ovih kaciga to sasvim sigurno nije slučaj, zato što kacige nisu u anatomskom položaju, dakle nisu nikakvom skeletu na glavi, niti bilo što, čak nisu ni položene horizontalno, što bi čovjek očekivao u nekakvom grobnom kontekstu. Položene su vertikalno, dakle okomito, i jedna je bila položena uz jedan od obzidanih grobova, a druga je bila položena u gomili u kojoj se nalazi barem 8 različitih ograđenih cjelina, od kojih su neki grobovi, neki grobnice, neke kosturnice, a sama kaciga je imala svoj zasebni prostor, ograđen kamenom, bila je fiksirana još sa nekoliko komada kamena unutar tog prostora, položena vertikalno, od kojih jedan ulazi u onaj prostor koji otvara za lice. Dakle, sve se učinilo da se ta kaciga zapravo ne može pomaći i da ima na neki način jednu svoju spremište, jednu kao malu komoru u kojoj se nalazi jednu nišu, i to sve je bilo ograđeno sa velikim kamenjem i pokriveno jednom velikom kamenom pločom.
Nama je sad dosta teško u ovom trenutku reći je li ta kaciga bila povezana sa nekim od tih grobnih cjelina unutar gomile ili je ta kaciga zapravo nekakav votivni dar, nekakav oblik kultne prakse koji se odnosio na cijelu tu gomilu koja je bila konstruirana. Vrlo je zanimljivo isto tako da je riječ o dvije kacige koje pripadaju istom tipu, dakle one su u arheološkom smislu na neki način dio iste proizvodnje, međutim različite su veličine. Da li je riječ o istoj radionici koja je proizvala jednostavno dvije kacige različite veličine? Da li je riječ o tome da ta veličina ima nekako značenje bilo u smislu količine bronce i veličine kacige, kao što danas palimo svijeće na groblju pa nekad kupuje se veća, nekada manja iz nekakvog poštovanja ili običaja prema pokojniku, ili jednostavno riječ o slučajnosti da je u jednom trenutku pribavljena kaciga koja je bila nešto manja od ove druge. O tome ćemo tek morati razmišljati u budućnosti. Druga stvar je kod tih kaciga, recimo kod konkretno ove dvije, nam, s obzirom da radimo u 21. stoljeću i da često ljudi imaju dojam u arheologiji da je to nekakva situacija Indiana Jonesa koji otkrije kacigu pa onda trči s njom okolo prema muzeju ili nečemu takvom i mi se dakle poveselimo takvim stvarima, ali veselimo se takvim stvarima kao dijelovima jedne priče. Naš posao kao arheologa je prvenstveno da ispričamo priču ljudskih zajednica koje su živjele prije nas. Vještina arheologa se sastoji u dvije stvari. Ja volim reći da je to na neki način šizofrenična znanost. Jedan dio naše znanosti je humanistički, a drugi dio je prirodno-znanstveni. I ako smo bliski bilo kakvom televizijskom programu, zapravo puno više nalikujemo na nekom CSI-u gdje kasnimo na mjesto zločina po 2500 godina i sad nam je potrebno rekonstruirati što se tu zapravo dogodilo. Mi u svom poslu koristimo i trebali bi koristiti zapravo najmodernije metode koje nam prirodno-znanstvena zajednica pruža, to znači od DNK, od izotopa, od analize sastava metala, od radiokarbonskog datiranja. Minuciozno istraživanje gdje nema nikakve žurbe, gdje moramo točno ustanoviti koji predmet je u kakvom odnosu prema kojem drugom. Nama je kontekst zapravo najvažniji. To vam je otprilike kao kad želite kriminalistima napraviti uslugu pa im uzmete nešto sa mjesta zločina, operete i odnesete u policiju i očekujete zahvalnost. To je otprilike naš odnos sa ljudima koji se bave metal detektorima. Ne samo da neki od tih ljudi otuđuju našu baštinu, nego sam poremećaj konteksta nama narušava u velikoj mjeri tu priču. Nama je taj kontekst puno važniji od predmeta samog. U ovom slučaju kod ovih kaciga, te kacige će nam omogućiti zbog konteksta u kojem se nalazi. Nama je vrlo bitno da to nije u grobu nego sa strane. Ako ju neko makne, mi to više nikad nećemo znati. U ovom slučaju znamo i to je vrlo rijedak primjer da su zapravo u nekom recentnom razdoblju, u posljednjih 30 godina, pronađene dvije kacige na jednom mjestu sustavnim arheološkim istraživanjem. Što znači da nam kontekst omogućuje da ispričamo jednu posebnu priču. Ovo nije svetište, prvenstveno je groblje, ali kacige su dio kultne prakse koja se odvija na tom grobu. Nisu dio grobnog inventara. Znači, na neki način ujedinjujemo onu ideju priloga svetištu, neke votivne prakse i ovoga što se događa u grobu. U ovom kontekstu ti kacige ima različitog tipa. Dakle, taj oblik grčko-ilirske ili ilirske, kako se spominje, sad tu se često, pogotovo u široj javnosti, miješaju stvari. Naime, riječ je o kacigi sa širokim otvorom za lice. Dakle, nema nikakvog štitnika za lice, nego ima jedan kvadratni otvor za lice. Takav tip je poznat zapravo još od nekog 7. stoljeća pa i ranije. I uglavnom ti prve faze razvoja te kacige su u principu završavali isključivo po grčkim svetištima u Grčkoj. Druga faza te kacige je bila zapravo masovno, kad gledamo karte distribucije gdje se te kacige nalaze, se nalazila uglavnom u Grčkoj sa pojedinim vrlo ekskluzivnim nalazima na sjeveru. Jedan od njih je na sjeveru Bosne, a drugi smo mi imali sreće upravo istraživati. Ja baš istražujem taj lokalitet u Kaptolu kod Požege, gdje je 60-ih pronađena jedna takva kaciga koja je najsjevernija. Nema sjevernije na svijetu od te kacige grčkog proizvodnja. Sad te kacige funkcionalno su imale čavliće oko tog obruba za lice, pa tu znamo da su imale neku podstavu, kao i danas kacige koje se koriste za motore ili bilo što drugo, da taj metal ne bi direktno nasjedao na glavu i da bi imao nekakvu
nekakav mekši dio koji kompenzira zapravo nekakav potencijalni udarac, one su imale podstavu, dakle metali ste kacigu na glavu sa podstavom. Treća faza razvoja tih kaciga koja odgovara zapravo nekom 6., 5., 4. stoljeću, dakle ovome što se događa ovdje i koje pripadaju naše kacige, nema te čavliće. Oni su još prisutni u smislu dekorativnog uzorka koji imitiraju, međutim nema ih, što znači da ne bi imala podstavu. Ako nema podstavu, onda znači da se nosi sa nekakvom podkapom. Dakle, imate nešto što morate staviti na glavu, pa onda kacigu. Sad, takva funkcionalna razlika vas zapravo na neki način upućuje i da je korištena od različitih ljudi. I tu je sad došlo do ove situacije, a i distribucija tih kaciga je vrlo široka po prostoru gdje Grci nisu živjeli, nego su živjeli, nazovimo ih Iliri, u svojim raznim plemenskim zajednicama. I zbog toga, i zbog goleme količine teh kaciga koja recimo 200-300 komada se pojavljuje na cijelom prostoru, dakle uopće je poznato, ali pojavljuje se na tom širokom prostoru, zbog toga ljudi smatraju da je riječ o ilirskoj kacigi, dakle o kacigi koju su nosili ilirski poglavari. I jesu. Samo je pitanje jesu li oni jedini koji su je nosili ili su je Grci nastavili nositi kao jedan dio. I druga stvar, ono što možemo pretpostaviti, tih kaciga treće faze ima puno tipova, što znači da je tržište bilo različito, što znači da su i središta proizvodnje proizvodila kacige koje su odgovarale ukusima pojedinih zajednica. Znači, u tom smislu možemo govoriti da ta treća faza na neki način može biti nazvana ilirskom, ali vrlo vjerojatno ne samo ilirskom, nego je bilo drugi, ali mi, nažalost, zbog nekakve dinamike objave nekakvih stvari, recimo, znamo da je, slabo poznajemo kompletnu situaciju. Nekropola Pele, makedonske prijestolnice Aleksandra Velikog i svega ostalog je istraživano u zadnje vrijeme. Tamo je jedno veliko groblje Arhontiko na kojem je iskopano 140 grobova, ali mi već zadnjih 50 godina ne možemo vidjeti taj materijal jer je u obradi. Recimo, ja imam informacije iz znanstvenih krugova da postoje tamo 40 kaciga ovog tipa, za koje ne znamo, koji će statistički bitno promijeniti sliku ovoga što mi poznajemo danas. Što se tiče ovih kaciga konkretno koje su pronađene ovdje, pripadaju istom tipu, različite su veličine. Opet nam govori o tome da nismo sigurni je li to riječ o namjernoj situaciji da su različite veličine ili nečem drugom. I još je bilo i koplje, je li tako? U jednom od grobova, ali grobova, dakle ne sa strane nego baš u grobu, je pronađeno oružje. Pronalasci oružja u takvim grobovima nisu neuobičajeni, dapače. To su relativno česte stvari, pogotovo u muškim grobovima. Jedan dio toga je da su to bile zajednice u kojima je ratnička aristokracija dakako imala važnu ulogu u smislu boraca. Međutim, isto tako moramo misliti o tome da je dio toga i demonstracija statusa. Ako ste bili muškarac od višeg statusa u toj zajednici, vaša insignija vlasti je zapravo bilo oružje. Pa tu sad moramo biti vrlo oprezni kad vidimo oružje, da li je to nešto što je osoba konkretno upotrebljavala ili je to zapravo pripadalo na neki način nošnji, uniformi, statusu, kao što su plemići nekad nosili mačeve kao znak svog plemičkog statusa, a ne nužno uporabno oružje. Recimo, ova pari mi najveća, ona nisam zapravo vidi sve, ali ona je dosta velika i dosta raspon ove gomile, ona je kroz par stoljeća ima. Više slojna, je li tako? Da. I jesu oni jedni na druge ili su ili tu zatvoren jedan sloj pa se stvara novi sloj? Kako Ovako, za početak postoje gomile. Ova gomila je relativno mala. Ona ima nekih 9 metara promjera. Postoje gomile po 40 metara promjera, po 8-9 metara visine. Obično su na vrhovima brda, iako ima tu jedna prema Vidohovu, prema izvoru koja je otprilike te veličine. Tako da u tom odnosu ovo nije tako velika. Ona je među najvećima na ovom tu lokalitetu. To je što se tiče veličine. A što se tiče višeslojnosti ukopavanja, ovdje imamo situaciju da imamo starije groblje od početka, kako sad stoje stvari, recimo negdje od početka 6. stoljeća prije Krista pa dalje. I na to starije groblje sjeda ova gomila koju danas vidimo, koja izgleda kao prstenac sa 3
3 vijenca. To je, recimo, razlika je barem 300 godina od prvih ukopavanja do gradnje ove postojeće gomile na tim starijim grobovima. Tako da postoji višeslojnost. Međutim, iako postoji višeslojnost, ovi stariji grobovi se međusobno ne presjecaju. Znači, ne ide jedan grob preko drugoga. Što znači da su ti grobovi se vidjeli na površini i oni su točno znali gdje je koji grob. Jer kad bi pokopavali prvog sljedećega, nisu naišli na stari grob, nego bi se ukopali pored njega. Znači, oni su bili vidljivi. Međutim, kada grade ovu zadnju, ovu takozvanu prstenastu gomilu, koja ima kao recimo, izgleda kao svadbena torta, ima 3 kata sa 3 vijenca, oni sjedaju na starije groblje, kad ukopavaju taj svoj grob, uništavaju ove starije grobove. Međutim, s jedne strane uništavaju jer ih poništavaju, ali očigledno su vodili brigu o tim starijim kostima i svim nalazima koji su stavili u svoje nove grobnice. Tako da mi recimo u jednom grobu koji je iz 4. stoljeća i svi nalazi koji su u njemu su iz 4. stoljeća, nalazimo, recimo, u jednom od njih je bilo najmanje 13 pokojnika. Od tih 13 pokojnika, za neke se znamo da su muškarci, za žene i djeca. Međutim, radiokarbonskom analizom se odredila starost pojedinih kosti i to je u rasponu od negdje 9. stoljeća prije Krista pa do 4. stoljeća prije Krista. Znači, oni su skupili jednostavno sve kosti, stavili u svoj grob i stavili svoje pokojnike na te kosti. Tako da, s jedne strane su uništili, jer su ga poništili, toga groba starijega više nema, ali su vodili brigu o svojim precima, o svojim pokojnicima i te kosti nisu bacali bilo gdje, nego su stavili u svoj grob. Tada svi nalazi idu prvo na konzervaciju i restauraciju, jer ako se ti nalazi, uključujući i kacigu, ali sve ostale nalazi, ne konzerviraju, ne restauriraju, on će propasti. Bez obzira gdje stajali. To se mora zaštititi. Znači, oni se moraju konzervirati, restaurirati, zaštititi od daljnjeg propadanja, jer oni dok su bili u zemlji su bili zaštićeni od kisika, odnosno od zraka. I nisu propadali. Sad kad su izloženi zraku, izloženi su kisiku, to propadanje ide vrlo, vrlo brzo, tako da konzervacija i restauracija ide odmah nakon istraživanja, što je u principu dugotrajan proces. Tek nakon završetka konzervacije i restauracije slijedi obrada, valorizacija, proučavanje, pisanje radova, izložbe, znači sve ono ostalo što slijedi. Sva ova nalazišta su zapravo groblja. Nije ni da je slučajno neko pronađeno u polju, nego su oni pokopani. Ovi ovdje koje mi pronalazimo su svi pokopani. Dakle, riječ je o ne samo pokopima, nego svaka grobnica koju mi ovdje pronalazimo, što je dosta čudno, ima više ukopa, ima mnogo ljudi je ukopano u jednoj. Ono što je dosta čudno specifično za ovaj lokalitet je da nemamo zadnju osobu. Obično u takvim grobovima je zadnja osoba u anatomskom položaju. Dakle, ona tijela koja bi se raspala bi se pomakla kosti sa strane i stavio bi se zadnji pokojnik. Mi ovdje nikad nemamo tog zadnjeg pokojnika, a imamo više ukopa na jednom mjestu. Zato nam nije baš pretjerano jasno koja je bila procedura kod ukopavanja, ali svi su bili ukopani. Za jednu osobu za sad antropološke analize su tek počele, tako da nemojte uzeti ovo kao nekakvu sliku cijele priče, tek imamo mali broj podataka u odnosu na već istraženo, a nismo istražili ni 1% onoga što trebamo. Recimo, za jednu osobu znamo da je vrlo vjerojatno stradala od udarca mača. Tako da je bilo nasilnih smrti. Međutim, to je čovjek koji nije pronađen negdje ubijen, nego je ovdje ukopan kroz grobni ritual. Mi smo ovdje i našli mače. Našli smo rezna oružja, razna. Nažalost, zbog lošeg očuvanja željeza morat ćemo čekati godinu, 2, 3, 5 da vidimo hoće li konzervatori nakon mukotrpnog i skupog postupka konzervacije od tih komada oružja dobiti nešto što ćemo mi moći prepoznati tipološki kao neki oblik svega toga, ali evo ove godine su bili izuzetna sreća. Osim kacige smo pronašli grčki mač. Ksifos, poznati oblik grčkog mača. Međutim, pitanje je li taj mač zapravo, s obzirom na svoju golemu vrijednost i ekskluzivitet,
u ovakvoj zajednici bio nešto s čim bi neko vitlo okolo u uporabnoj zoni ili je bio znak najvišeg statusa predvodnika zajednice ili elite. To su široki, tako, grčki mač. To je dvosjekli grčki mač koji je relativno kratak, proširen je na sredini i ima nakrsnicu koja je nešto šira i ima jednu oblu držku. To su mačevi koji ćete vidjeti na prikazima grčkih ratnika, uglavnom na grčkoj keramici iz tog doba, nekako 6. do 4. stoljeća. Ovi poznati prikazi na grčkim vazama koje svi reproduciraju po prikazu. Koliko ukupno grobnica imamo sad? Otkrivenih zapravo? Momentalno vodimo da ih ima 27 gomila, ne grobnica, nego gomila, ali taj broj se u principu mijenja jer neke stvari koje nam izgledaju kao gomile se kasnije pokažu da nisu gomile, neke stvari koje nam uopće na ništa ne izgledaju se pokažu da jesu gomile, tako da to je samo neki okvirni broj, nego mi kako radimo iskopavanja, postepeno svakoj sljedećoj damo broj. Tako kad završimo sa iskopavanjem ćemo tek onda imati neki konačni broj. Pa recimo na prostoru između Dubrovnika i granice sa Bosnom i Hercegovinom, na Neumu i prema sjeveru, imamo negdje oko 800 gomila. Tako da koji su evidentirane, dokumentirane, fotografirane. Tako da, u rasponu od koliko godina je to? To je u rasponu otprilike od 2300 godina pa negdje do dolaska Rimljana. Pronađene su od kad? Biće od 91. to se računa ili od prije? Ja sam u principu kad sam došao u Dubrovačke muzeje sam krenuo sa popisivanjem tih lokaliteta, tako da taj proces normalno nije išao u kontinuitetu, nego uvijek kad bi bilo vremena ili za neke zahvate, ako bi recimo ide autocesta pa se obiđe jedan teren, pa idu vjetroelektrane pa se obiđe drugi prostor, onda kasnije spojite one prostore koje niste u međuvremenu, tako da se postepeno ta slika širi i zatvara, tako da sad možemo govoriti otprilike o tih nekih gotovo 800 gomila i nekih 70 prapovijesnih građanskih naselja. Mi smo ovom lokalitetu pristupili poučeni nekim iskustvima. Eto, naše iskustva sa istraživanja željeznih dobnih lokaliteta na sjeveru smo na neki način preneli ovamo i nekakav novi stav u arheologiji željeznog doba koji smo pokušali primijeniti i na neki način je po meni jedan neću reći revolucionaran, ali u svakom slučaju puno bolji pristup cijeloj priči koji ćemo pokušati primijeniti ovdje na dva prostora, a to je ovaj prostor Zakotorca i Nakovane, a to je pristup krajoliku, a ne lokalitetu. Jer smo shvatili da mi istražujemo točkasto lokalitete i da onda kad teško razumijemo zašto se nešto događa na tom mjestu, zato što smo, kao što je neko nevješt izvukao predmet iz konteksta, tako mi izvlačimo mjesta iz konteksta. Dođemo istraživati ovu nekropolu, a zapravo ne znamo što se zbiva kilometar, dva dalje. U ovom slučaju, ovaj lokalitet koji se nalazi ovdje, po strukturi nalaza odgovara nekim stvarima koje smo našli na Nakovani i stvarima koje je ekipa iskopala na lokalitetu Kopila na Korčuli. To su te neuobičajene gomile sa prstenovima, za koje smo otprilike ustanovili da se pojavljuju negdje oko 500. prije Krista, negdje polovicom prvog tisućljeća prije Krista. One gomile koje su uobičajene i koje često vidimo okolo, koje nemaju tu konstrukciju sa prstenovima, zapravo su gotovo 1000 godina starije. Dakle, ove gomile koje mi sad istražujemo su na neki način reminiscencija, rekonstrukcija nečega što su ti ljudi već vidjeli u svom krajoliku kao impresivnu megalitsku gradnju. Zašto su u jednom trenutku odlučili replicirati taj monumentalni način pokopavanja mrtvih? To je sad pitanje koje trebamo vidjeti kroz te zajednice. Jedan od naših ideja zapravo i na koji način sad pokušavamo te krajolike shvatiti je kroz to postojanje u ovom krajoliku gdje se mi sad nalazimo u Zakotorcu. Postoje i ove ranije gomile. Postoji nekakvi izvori koji bi mogli biti trajna mjesta poštovanja u bližem i daljem okolišu oko kojih se svih ti krajolici vrte. Dakle, imamo neke zajednice koje kontinuirano postoje u nekakvom krajoliku oko 1000 godina i rezultat toga je ovo. S druge strane,
to skretanje prema monumentalnosti na neki način odgovara i sadržaju tih grobova. Nakitu i svemu što se pojavljuje u grobovima, pa i kacigama koje vidimo, koji zapravo pokazuju da te zajednice imaju jedan golemi gospodarski potencijal, jednu moć koju vjerojatno žele demonstrirati u replici monumentalnosti koju vide u krajoliku ranije, koja je već u njihovom slučaju mitska, jer je 1000 godina nasljeđuju od ranije. I u tom smislu, kad to pogledamo i povežemo to sa onim često grčkim dijelom, onda ta nekakva ideja više malo kolonijalnog smisla, dolaze Grci i donose nekakvu civilizaciju ovdje, a ovo do sad nema ovdje ničega. Grci dolaze iz svog interesa. Grci dolaze iz interesa za nekakvim tržištem. A ove zajednice ovdje se pokazuju kao moćno tržište. Ja volim reći da ovi koji se ovdje ukapaju stvaraju tržište za kolonizaciju Grčku koja se događa u 4. stoljeću. Oni su ti zbog kojih Grci dolaze. Oni su dobri mušteri. Grci ne dolaze ranije jer jednostavno nema nikoga s kim bi trgovali, s kim bi ta ekonomski isplativa stvar. Da ste došli u Saudijsku Arabiju prije 100 godina, imali bi pijesak i deve. Ali ako dođete sad u Saudijsku Arabiju, onda su to ljudi koji trgovinom naftom drmaju svijetom. Što znači da će tamo prodati 10 Rolls Royce-ova ili kaciga, a prije toga nećete prodati nikom ništa, jer vam nema čime platiti. Tako da je to otprilike ideja. Kad govorimo o gomilama, obično se kaže ilirske gomile. Međutim, to je pogrešno. Znači, nije moguće sve gomile vezati uz Ilire, jer su gomile puno starije od vremena kada možemo govoriti o Ilirima. Problem je što mi o Ilirima, kao narodu, znamo isključivo iz rimskih povijesnih izvora. Znači, otprilike prvo stoljeće prije Krista i kasnije, i oni već tada govore o prošlim razdobljima. Tako da, načelno, u najširem smislu možemo govoriti o Ilirima i željeznom dobu, znači zadnjem tisućeću prije Krista. Sve prije toga ne možemo govoriti o Ilirima, odnosno o bilo kojem imenu za neki narod. Nego to onda nazivamo ili po nekim kulturama, ili po razdobljima, rano, srednje, kasno, brončano doba, kasno bakreno, odnosno kasni enolitik, ili u tom kontekstu definiramo stvari, ali ne možemo govoriti o narodima. O gomilama možemo govoriti otprilike od 2300 godina prije Krista pa do dolaska Rimljana, znači ne do 1. stoljeća prije Krista. O Ilirima u principu možemo govoriti od 4. 5. stoljeća prije Krista pa dalje, u najširem smislu od možda još par stotina godina prije, ali i to je upitno. Dakle, gomile i Ilire nije moguće isključivo uvijek povezati. Na ovom tu lokalitetu za Kotorcu da je, barem za sada je. Ali općenito kad govorimo o gomilama to ne možemo tako pričati. Koji je izazov sad susreće tim sad trenutno na terenu i ovih dana što su to iskopavali? Pa, mislim, mi smo ovdje već 4 godine. Prvi izazov je naravno kao i uvijek nedostatak sredstava. Naime, vidite uvjete u kojima radimo, ovo su izuzetno negostoljubivi krški uvjeti, okruženi smo golom količinom otrovnih zmija, poskoka, nepristupačan je teren, gotovo svaki korak u ovom kršu može značiti nekakvu ozljedu ili bilo šta u tom smislu. Posao je izuzetno naporan, svaki kamen koji dignete je preko 50 kila, uklanjanje bilo kakvog raslinja zahtjeva ozbiljne intervencije, treba hodati ozbiljan dio natovaren materijalom, dakle sve to je dosta naporno. Međutim, nas to doista veseli, uložemo već 4 godine napore sa, u principu, volonterskim radom. I sad je tu situacija da ovdje u timu imate vrhunske stručnjake iz Hrvatske. Imate ravnatelja Arheološkog instituta, imate upravitelja Arheološkog instituta u Dubrovniku i ja smo na neki način voditelji konzorcija. Međutim, evo, tu je bila žena koja će nam pomoći u konzervaciji, koja je dekanica Umjetničke akademije u Splitu. Imamo kustosicu Gradskog muzeja Korčula. Imamo jednog od najiskusnijih željezničkih arheologa u Europi koji je muzejski savjetnik u Dolenskom muzeju u Novom Mestu. Svi ti ljudi zapravo praktički ne samo da financiraju samo sebe, nego financiraju i istraživanje koje se ovdje odvije.
Mi smo evo nakon 4 godine imali sreću da uz malu potporu koju moramo svakako spomenuti, općina Orebić koja se događala svih ovih godina, ove godine smo prvi put dobili i značajniju potporu Ministarstva kulture. Međutim, istraživanje ovakvog ovdje stvari mi još uvijek moramo to raditi volonterski na sve moguće načine, zato što novac nam je potreban za tehnike i usluge koje nam trebaju za provođenje samog istraživanja, za zaštitu lokaliteta, ali ono što je zapravo, to je sve vrh sante. Golema količina sredstava, dakle 80% sredstava odlazi na analitiku i konzervaciju i restauraciju predmeta koje mi ovdje nađemo, kako bi bili pohranjeni za sada u dubrovačkim muzejima, a onda ćemo vidjeti što ćemo kasnije. Samo je situacija da tu treba taj proces nastaviti odmah nakon istraživanja, a to zahtjeva golema financijska sredstva i dobru logistiku. I ova suradnja sad što imate tu sa 2 studenta iz Italije, to je novo zapravo, tako? To je novo. Naš tim već nekoliko godina zapravo istraživanjima ovdje i na otoku Korčuli, dakle Nakovana, Zakotorac na Pelješcu, lokaliteti oko Lumbarde na Korčuli, stvara se na neki način nova percepcija, nova paradigma tumačenja ovog prostora, koja na neki način te lokalne zajednice stavljaju u srž nekakve dinamike zbivanja. Oni su ti koji su zapravo pokretači, oni su ti koji te Grke navode na poteze koje Grci rade. I kad pogledate to s te strane, onda zapravo dobijete nekakvu potpuno drugu dinamiku, onda vam postaje grčka kolonizacija puno jasnija. Jer su to zapravo potezi koji odgovaraju nekakvoj dinamici na ovoj strani. Mi smo cijelo vrijeme mislili da dinamika i inicijativa dolazi sa grčke strane, ali zapravo sad kad otkrivamo ove lokalne zajednice i njihovu dinamiku, shvaćamo da Grci zapravo odgovaraju ekonomski na ono što se ovdje već zbiva. E sad, jedna od tih situacija je zapravo ta komunikacija transjadranska, ali zapravo i mi se ovdje baš na ovom prostoru nalazimo na ulazu u Jadran. Zašto kažem na ulazu u Jadran? Zato što po svim grčkim periplima i običajima plovidbe i svega ostaloga i na neki način i praktičnosti, svako ko je plovio oko Korčula i ovim prostorima zna da vanjska strana Korčule do Lastova nije baš mjesto gdje želite da vas ulovi bilo kakva nevera. Dakle, grčke upute za plovidbu govore da se treba proći između Pelješca i Korčule. I sad ako u tu priču uključite Vis kao prvu koloniju, Lumbardu kao koloniju Visa, koja na neki način kontrolira direktno ulazak u taj kanal, vi imate vrata Jadrana, koja kroz stoljeća i tisućljeća zapravo diktiraju dinamiku onoga što će se događati sjeverno od toga. Kako bi razumjeli ono što se događa s druge strane, dakle te Grke koje zapravo dolaze iz južne Italije, nama je zapravo nepoznanica što se događa, kakva je dinamika na njihovoj strani prostora. I zbog toga smo pokušavali dobiti stručnjake iz Italije, odnosno iz Italije, Albanije i Grčke sada po novome, da sklopimo jedan veliki međunarodni istraživački projekt kojim bi zapravo počeli na drugi način razumijevati dinamiku tih odnosa lokalnih zajednica i Grka u nekom univerzalnom smislu, ali isto tako u specifičnom prostornom smislu što se događa, zašto je taj Jadran u nekoj dinamici povijesti Sredozemlja i Srednje Europe bitan prostor. We are students of the University of Salento, located in Lecce, South Apulia. And we are here for a university project that will connect also the university here in Croatia. We are very happy to be here and to understand more about the archaeology that is going on here. I mean, to learn more about the links between the connection between our lands and these lands, yeah, and the Balkan region. So far, have you noticed a big difference in the landscape and the findings? Well, actually, in the landscapes, of course, because where we live, the landscape is flat. But actually, there are a lot of things in common because the geology of the terrain is very similar. Every time you discover something, you have a beautiful feeling. You know, it's. I can't describe it with words. You can see in my eyes. So. You have to be very careful to remove that, otherwise it will break and fall into pieces.
The hardest part is to understand the context, the strategy to applicate when we have to begin. It's often very complex, the context you are digging. You know, archaeology is always changing. You have every day, every hour, maybe it depends on the context. You have a new hypothesis on what that is, of course. So this also is a challenging part, actually. But it is also the best part of the work because you have the curiosity to understand what are you digging, what happened, and for us, in fact, is a dream to be here. It's beautiful here because all this nature preserved this context. Otherwise, we wouldn't have all these mounts in this condition as we have. We thank also the professor here, Professor Potrepica, for the opportunity for staying here, and all the team, of course. Ovi studenti koji se nalaze ovdje su studenti jednog od naših partnera, budućih partnera. Mi hoćemo da to bude jedan solidan projekt, to je projekt koji bi zapravo mi vodili, dakle inicijativa dolazi odavde iz Hrvatske, ali uključeni su vrhunski europski arheolozi, svaki u svom projektu, recimo Margarita Gleba koja trenutno vodi odjel za organsku analizu na sveučilištu u Padovi, jedan od najvećih svjetskih stručnjaka za arheološki tekstil, žena koja radi grčki tekstil, Tutankamona, takve stvari, bi bila dio tog našeg projekta. Profesor ovih studenata koji radi u Salentu i Lečeu, Francesco Meo, bio jedan od tih suradnika i dosta ljudi sa naše strane Jadrana. Dakle, mi bi zapravo na neki način stvorili jedan veliki konzorcij istraživački koji bi što formalno, što financijski, što neformalno u nekom dugoročnom razdoblju sljedećih desetljeća zapravo pokušao odgovoriti na neke od tih pitanja. Izmjenično, onda studenti iz Hrvatske isto idu tamo. Ovo je prva godina da su nam došli dvojica kolega više manje ad hoc na ova naša istraživanja i studenti iz Hrvatske će svakako otići tamo. I ove godine Europski skup arheološki u Rimu, dakle skup Europskog društva arheologa, bit će preko 3.500 arheologa sa svih strana. Već ti naši partneri iz Italije zajedno s nama organiziramo zajedno jednu znanstvenu sekciju na kojoj će izlagati isto tako i ti naši nekakvi potencijalni partneri. Ovi naši studenti s naše strane i s njihove strane pokušat ćemo ih na neki način dopremiti na taj jedan veliki međunarodni skup, jedan od najvećih arheoloških skupova na svijetu ove godine, da malo osjete i tu nekakvu atmosferu te nekakve visoke svjetske arheologije. A s druge strane, ove godine će biti skup Hrvatskog arheološkog društva na Korčuli, na koji mi uvijek pozivamo nekakve međunarodne partnere. Tema tog skupa je arheologija Južnog Jadrana, vrata Jadrana na neki način, i tu ćemo isto tako pozvati ove partnere iz Italije da nam se priključe, a već smo dobili niz poziva gdje ćemo slati naše mlađe ljude na ovakva iskustva na južnom u Italiji, a isto tako i naša suradnja, odlasci jedni drugima na sveučilište. Ja sam već bio ove godine u Padovi, kolegica će doći na Korčulu, ovaj profesor iz Leča će nas posjetiti vrlo uskoro. Dakle, stalno na neki način zbijamo redove i umrežavamo tu suradnju koja je, eto, iz raznih razloga posljednjih desetljeća zapravo jednostavno nije postojala. Zašto Dubrovnik, muzej Dubrovnik zapravo? Jer ovi nalazi svi idu u Dubrovnik u muzeju, tako? Tako je. Ili u prvo u Zagreb? U Dubrovnik. Ovako, kod dinamike nalaza, naime, mi moramo provesti postupke restauracije i konzervacije. Naša prva briga je kulturna baština. Dakle, onog časa kad smo ustanovili kontekst, završili sa CSI-em, mi se moramo brinuti o kulturnoj baštini, o predmetima koje smo iskopali, da im ne naškodimo tim našim istraživanjima. Znači, taj postupak restauracije i konzervacije moramo započeti što prije. Obrada nalaza analitika je dio tog postupka i te radimo na onim mjestima, odnosno u onim okruženjima u kojima možemo postići najbolje uvjete za to. Naravno, to ovisi o financijskim mogućnostima, dinamici, što možemo gdje napraviti i opremi s kojom pojedina mjesta raspolažu. Tako da, gdje idu sada? Prvo idu u Dubrovački muzej, gdje će biti službeno inventirani i pohranjeni u
nekoj budućnosti, to je službena pohrana je u Dubrovačkim muzejima, Arheološkom muzeju, a prije toga i nakon toga će vrlo vjerojatno ići na konzervacijske, restauracijske postupke u razne laboratorije koji temeljem svoje opreme mogu pružiti najbolju uslugu. To je ono što je trenutno stanje. E sad, mi zapravo na ovom prostoru nemamo muzejsku ustanovu koja nema neko prvo muzeološko pravilo je da bi nalazi trebali biti najbliži mjestu pronalaska. Međutim, to je jedan od kriterija. Drugi kriterij je da moraju biti što bliže mjestu pronalaska u uvjetima koji odgovaraju za čuvanje takvih nalaza. Mi bliže od Dubrovnika nemamo mjesto koje može pružiti uvjete čuvanja takvih nalaza. Dakle, Dubrovnik je najbliže mjestu pronalaska koje takve uvjete može pružiti. U slučaju da se u međuvremenu organizira nešto, a postoje neke inicijative, da se pojavi neko mjesto gdje ti nalazi mogu biti čuvani bliže nalazištu, onda će vrlo vjerojatno se nastati neki dogovor sa Dubrovačkim muzejima gdje će jedna od tih zbirki, ova konkretno, biti izložena bliže mjestu pronalaska. Naravno, to zahtjeva da se ispune vrlo strogi stručni uvjeti da to tomu tako bude, pa mislim da smo tu još u nekakvoj fazi budućih planova. Kad smo mi prošli ovdje, tu ima par naselja tu. U svakom od tog naselja po dvije, tri obitelji. Tu samo jedna obitelj, ja mislim, da živi tamo. Znači, nemamo tu puno, a grobnice govore da se tu živilo dosta. Dosta bilo naseljeno ovo. Pa vi kad pogledate zračne snimke iz 60. godina, ovaj prostor koji se nama čini kao netaknuta šuma 1000-godišnja je bio potpuno obrađen. To su sve bile parcele koje su bile u upotrebi i obradi. Vi kad pogledate i na lidarskim snimcima, ova šuma preko puta nas je zapravo sva isparcelirana u meje i tu se u principu odvijala dosta intenzivna poljoprivreda. Naravno, u onom trenutku kad ta poljoprivreda više nije bila isplativa kao ekonomska stvar, populacije su se povlačile. Nije to samo situacija da imamo razdoblje od 2500 godina. Mi imamo situaciju koja se u zadnjih 100 godina ili 50 godina promijenila drastično. I vjerojatno takvi ciklusi promjena korištenja prostora su se često mijenjali. U današnjem gospodarskoj nekakvoj dinamici turizam i održivi razvoj je na neki način nešto što je stimulacija onoga što je jedan put koji zapravo nemamo drugog izbora ako želimo dugoročno razmišljati. Vi imate ovdje Pelješac sa fantastičnom vinarskom proizvodnjom. Neki dan su naši prijatelji vinari ovdje iz ovog cijelog kraja, obično su arheolozi i vinari veliki prijatelji, razgovarali su malo s njima, dakle ta vinarska proizvodnja koja je kod nas legendarna na Pelješcu se daje uklopiti u zajednice koje su zapravo svoj status na neki način dokazivale gozbama, a te gozbe u njihovim grobnim inventarima nalazimo po uvozu grčke keramike za piće. Dakle, kad se združe koncepti koje mi ovdje imamo u lokalnim zajednicama, dakle u lokalnim zajednicama prije 2500 godina i resursima koje mi imamo danas, mi možemo na neki način ne izmišljati priče, nego na neki način dati naš pogled, našu reminiscenciju, našu repliku, kao što su ovi replicirali monumentalnost gomila od ranije sa svojim gomilama, mi možemo na nekim našom kulturom gastroenologije replicirati tome svemu upravo u onom kontekstu u kojem se nalaze. Recimo jedna šetnja ovakvim krajolikom gdje ćete posjetiti crkvu na Kotorcu, gdje ćete otići na te izvor u Vidohovo, doći obići ovaj lokalitet koja će trajati sat, dva uz vrlo zanimljivu nekakvu priču i na neki način konzumaciju lokalnih gastroenoloških proizvoda daje jednu stvar koja je nezamjenjiva, koja je jedinstvena, koja ima svoj brend koji ne možete dobiti nigdje drugdje. I to je recimo nešto možete raditi cijele godine. To nije vezano ni za koji način za ljeto ili za bilo šta drugo. Dostupnost toga se vrlo lako postiže u smislu hodačkih i biciklističkih staza i svega ostalog. Dakle, ovo je resurs. Ljudi često misle da je trošak za istraživanje ili za kulturu trošak. To je zapravo ulaganje. Ako taj resurs koji ovdje mi kreiramo istražujući ne iskoristimo za dobrobit lokalne zajednice u krajnjem slučaju, zašto ovdje nema više ljudi? Zato što može 3 ili 4 obitelji mogu živjeti od vinograda. Međutim, ako se pojavi ovakva situacija, onda sad tu se pojavljuje puno gospodarskih niša od kojih ljudi mogu imati kvalitetan život,
a da ne ugroze krajolik u kojem se nalaze. Strategija zajednice. Zajednice koje žele dugo opstajati na jednom mjestu, poput ove za koju mi znamo da je 400 godina tu bila, ne samo da je bila, ovi ljudi, kad govorimo samo o ovim gomilama koje prepoznajemo, dakle ne ovog kontinuiteta starih gomila, nego samo ovih novih gomila. Dakle, te nove gomile imaju 400 godina kontinuitet ukopavanja, tu negdje. Dakle, imamo zajednicu koja tu svoju monumentalnost i na neki način stalno igru sa krajolikom, uspješne prilagodbe, mora promatrati, pogotovo u ono doba kad je recimo moć utjecaja na krajolik bila relativno mala. Vi niste mogli napraviti neke drastične poteze koji bi odmah donele rezultat. Ono na što smo mi navikli. Ja ću sad sravnati nešto, izgradit ću hotel i sutra ću vratiti investiciju. Oni su morali strateški djelovati, predviđajući što će učiniti krajolik, da na neki način dobiju igru. Dakle, ako hoćete postići da budete dugotrajno na nekom prostoru, onda ćete ulagati u neke stvari koje u ovom trenutku ne donose korist, ali vam donose, što bi u šahu rekli, pozicijsku prednost za danas sutra. I to je ono što se radi. Vi ćete podizati gomile uz put. Ove velike gomile, stare gomile. Zašto? Zato što na taj način, ako ih podižete uz put, markirate prostor, stavljate sebe u krajolik, na neki način zauzimate prostor, a s druge strane metoda odvraćanja protivnika. Svako ko prolazi kroz taj prostor, gledajući te gomile, znajući koliki je trud uložen, shvaća da zajednica koja može uložiti toliki trud u to, a ne u direktnu korist, za to ima dobru marginu gospodarsku. Što znači da je to moćna zajednica. S druge strane, kontinuitet toga, ti shvaćate da se tu ljudi ukopavaju 200-300 godina. I ako namjeravate njima prodati neki štos, morate biti svjesni da 200 godina niko nije uspio. Pa vjerojatno su vidjeli što god im vi imate za prodati. Imate nekako potpuno drugi stav i poštovanje prema takvim ljudima. Dakle, ulaganje u to je u principu jedna vrlo strateška igra. Gdje čovjek mora imati na umu nekakav dugoročni cilj i svaki potez je zapravo na neki način situacija koja vodi tom cilju. To vam je kao kad gledate vrhunske šahiste, pa nekad ne razumijete zašto su nešto napravili. Zašto su žrtvovali figuru, a to je samo zato što ne vidite cijeli plan u glavi. I nama je nekad arheolozima vrlo čudno nekakva situacija koju vidimo. U principu 90% arheologije je zdrav razum, pogotovo kod prapovijesne zajednice. One će stvari učiniti na najjednostavniji, najefikasniji i najisplativiji način. Zašto mi to ne vidimo? To je sad naš problem, očigledno nemamo širu sliku. Kad nama se nešto čini čudnim, gledamo iz krivog kuta. To je naš problem, nije njihov problem. Sigurno si nisu zakomplicirali život tamo gdje ne trebaju, jer jednostavno nisu imali priliku. Svaka pogreška u njihove strategije je značila zapravo na neki način uništenje zajednice.